registrirane. Sad, ja sam provjeravao kod javnog bilježnika, on je rekao da ja ne mogu više ništa više registrirati nego što imam. Međutim, ovdje u vašoj prijavi uputama za prijavitelje, grupi 2, izričito stoji IP51, hotel i sličan smještaj. To on kaže da je to nemoguće registrirati u tom obliku. Tako da, na Trgovačkom sudu. Sad je moje pitanje, da moja tvrtka koja do sad, tvrtka planira izgraditi hotel i baviti se tom djelatnošću. Radimo, bavimo se investiranjem i sad, znači, konkretno pitanje da li smo mi prihvatljivi prijavitelji po tom vašem uputom. Marko? Evo mikrofon. 5.1, taj onda ne. Morate to imati navedeno unutra u djelatnosti, ne? Tu je stvar jasna. Ne, ali ja sam provjerio sa javnim bilježnikom koji to radi. On kaže da... Mi ne bi sad ulazili u ovo ko je vam što rekao i tako dalje, ali ovo je vrlo jasno i kod Trgovačkog suda se zna koje su registracije, za koje djelatnosti. 55.1 je za ovo, tako da... Znači, ako ja registriram 55.1, bez obzira što do sad nemam hotel, nisam se... Znači, on sam ja prihvatljiv prijavitelj. U tom dijelu, ali morate imati ovo sve ostalo da budete prihvatljivi, svu ostalu dokumentaciju. Pa to ću imati, to nije problem. Ako je samo formalni razlog da bude i 55.1. Pa da, jasno je navedeno, 55.1, ne, to su hoteli u principu, ja. Pardon, samo malo da dodam, znači i vaše projektne aktivnosti također moraju spadati u ovu klasifikaciju, znači nije dovoljno izgraditi hotel i ne znam prodati ga nekome, nego vi se znači onda izgradnju tog hotela opredjeljujete za bavljanje znači tim poslom. To je to, ok. Ako napravite registraciju do roka za predaju prijava, to bi onda trebalo biti u redu. Dobro, hvala. Eto, molim. Dobar dan. Danijela Čavlović, vlasnica Bed & Breakfast studija, jedna nove turističke ponude u Zagrebu. Moje pitanje je ovako. Dakle, mi smo zainteresirani za proširenje djelatnosti, s obzirom da se kroz ove potice među prihvatljive troškove ne ulazi kupnja nekretnine, uz pretpostavku da nam banka odobri da dobijemo to pismo namjere za kupnju nekretnine. Pitanje je kako da do ovog roka, 18. travnja, dobijemo sve potrebne dozvole, potvrdu glavnog projekta i ostalo što je potrebno po toj nekretnini, jer ipak smo u Hrvatskoj, nismo u Njemačkoj, pa eto. Dakle, za 50% troškova ja bi trebala pomoć banke za kupnju te nekretnine i mogu se samo nadati da ću kroz ove poticaje dobiti sredstva za opremanje tog kapaciteta. Nema kupnje nekretnine, to znate, ne možete kupiti nekretninu. Da, ali mogu dobiti obvezujuću namjeru banke i to uz puno ovoga sreće dobijem, na primjer, kredit za kupnju nekretnine. Ne možete onda kupiti. Mislim, vi možete možete to dobiti i kupiti vlastitim sredstvima, ali ne sredstvima ovog granta, jer je to neprihvatljiv trošak. Dobro. Ali dobim kredit od banke za kupnju te nekretnine. Dobro. Po tom projektu. Dobro. A vi ga... Ali vi tu tražite da po tom projektu moram imati sve potrebne dozvole. Naravno, znači, da. I kako sad... Ako ćete graditi nešto, morate imati dozvolu. I ako ću preuređivati, mogu kupiti nekav stan, moram imati potvrdu glavnog projekta. Dobre. Da bi ga pretvorilo poslovni prostor. Kako da to ostvarim u ovako kratkom roku? A to je pitanje zrelosti projekta. Dakle, neki projekti će to moći ostvariti, a neki neće moći. Znači, rok za dostavu je za rok za čak i pomaknut rok za dostavu određenih dozvola na travanje. To u Hrvatskoj, da ga 2 godine pomaknuti. Razumijem, ali određeni projekti su u većoj fazi spremnosti u odnosu možda na vaš projekt. Znači, tu je možda prednost nekih drugih projekata. Ono što je kolegica pričala, bit će drugih poziva koji će biti raspisani, ovo je jedan mali dio dostupan iz 2013. godine. Naravno da ćete moći vjerojatno možda financirati vaš projekt iz nekog drugog poziva. Ali sada možda vaš projekt neće biti spreman. Znači, u biti to je naš rizik, kao što je gospodin Tuspaga rekao, da vi uložite u nekretninu. To je uvijek rizik. Da, to je uvijek rizik. Do nekog stadija, pitanje je da li ćete ikada ostvariti poticaje. Uvijek je rizika da se, ovdje ništa nije garantirano 100%, vi se natječete sa drugima.
I naravno da je tu uvijek rizik koji preuzimate, ali i dobit velika. Vi dobivate jedan ogroman iznos bespovratnih sredstava. Ali jedan, evo čisto jedan sugestija, ako bi vam dobili barem neku povratnu informaciju da je vaš projekt prihvatljiv i da je izvediv, onda bi možda bi se možda bi bili hrabri da uđemo u te projekte, jer ovako vi uložite vlastita sredstva do neke visoke razine investicije i onda nemate za završiti, onda cijela stvar pada u vodu. Vi morate isto tako znati da je svaki poziv specifičan. Znači, ne postoji identičnih poziva. Dakle, možda vaš poziv nije baš primjenjiv za, možda vaš projekt nije možda baš u skladu s ovim pozivom, ali možda sa nekakvim drugačijim pozivom će biti u skladu. Dakle, postoji oni pozivi gdje se dostavljaju projektne prijeve do iscrpljenja sredstava koji su duže otvoreni. Ali hoću reći da sa svakim pozivom vi gledate koliko vaš projekt je u skladu s onim što se traži u pozivu, koji je u skladu opet sa nekim strategijama, smjernicama itd. Dakle, i uvijek ćete gledati da li vaš projekt može biti financiran. I naravno da je tu bitna i zrelost i spremnost vašeg projekta. Dakle, vi ste ono što je rekla i kolegica Dijana, vi trebate financirati projekt koji ste inače mislili financirati i ovo je sada jedan dobar izvor financiranja vašeg projekta. Dakle, u ovom slučaju će netko drugi dobiti prednost. Možda ćete na sljedećem pozivu vi biti ti koji ćete biti u prednosti. Dobro, hvala. Premožić Marko, firma Omega, imam sljedeće pitanje. Dakle, mi se bavimo proizvodnjom metalnih konstrukcija i ulazimo u projekt izgradnje proizvodne hale. Kako i šta postupiti sad što se tiče i javne nabave i ovoga što ste pričali za plaće? Znači, da mi ne dajemo nekom drugom da nam to radi, nego da mi to sami sebi napravimo. Vi biste sami sebi dodijelili ugovor o građenju. Da. Znači, to je, samo ta hala je dio projekta. Znači, to ne, to inače nije baš u skladu sa inače zakonom o javnoj nabavi, a odnosno vi kako nećete primjenjivati zakon o javnoj nabavi, nego ovaj prilog za tijela koje zapravo nisu obveznici zakona o javnoj nabavi, ali oni zapravo imaju ista načela u nabavi. Znači, vi dodjeljujete ugovore za izvođenje radova, nabavu opreme ili za usluge nekakvim trećim osobom, odnosno onima za koje morate raspisati poziv za nadmetanje ili dostaviti dokumentaciju za nadmetanje ako ograničeni poziv. Dakle, i morate paziti da niste u sukobu interesa u cijeloj tom postupku. To je jedno od osnovnih načela javne nabave. Dakle, ne vidim kako biste mogli samome sebi dodijeliti zapravo sredstva za izvođenje radova. Da, ali čemu onda u tom dijelu, čemu uopće javna nabava ako mi recimo možemo proći 30-40% jeftinije? Pa ne znam, možete nabavljati samo da materijale, možda ovo će biti vaš rad jednostavno, samo što plaće nisu prihvatljiv trošak u okviru ovih projekata. Znači, ovdje definitivno možemo... Pa ne znam, nećete moći refundirati znači nečiji rad. Ako će vaše osobe koje rade u vašoj firmi raditi izgradnju, neće moći dobiti novac za plaću. Znači, plaću ćete morati osigurati sami, možda ćete moći samo kupiti opremu da biste mogli napraviti i izgraditi to što trebate. Hvala. Dobar dan, želim. Slušali smo ministra Lorencina, rekao je da je uostalom to je i strategija razvoja turizma, gdje su jasno i glasno kazali da privatni smještaj, takav kakav je, mora ići u veću kvalitetu i tema je mali obiteljski hotel. Znači, to je strategija razvoja turizma, to je krucijalni dokument razvoja turizma u Hrvatskoj. Da bismo mi sad dobili jedan natječaj za razvoj turizma, za izgradnju objekata turističkih, gdje su eliminirani privatni iznajmljivači. Dakle, vi po današnjem zakonu možete imati 16 ležajeva, znači 8 apartmana, i biti privatni iznajmljivač, znači po tome ne podnosite izvješća, znači paušalno plaćate porez i sve doprinose koji jesu, i vi nemate prava natjecati se na ovaj natječaj. Jednostavno zato što ste eliminirani, ne možete dokazati poslovanje u zadnje 3 godine da ste bili pozitivni. Sad me interesira, prvo moje pitanje, kad će ministarstvo poduzetništva podržati ministarstvo turizma, nadam se da govorimo o istoj državi, i stati jedni uz druge, kao što smo ih vidjeli malo prije za stolom, i zajedno raditi na nečemu što se zove razvoj turizma Republike Hrvatske. Kad ćemo mi moći znat da lijeva zna što radi desna. I po meni ovo je bez veze. Vi smo sad napravili natječaj u kome će se javiti ljudi koji imaju negdje 50% novaca na računu i idu iz neke druge branše ići u turizam. A u turizmu nisu.
Prvo zato što onaj u turizmu nema 50% sredstava spremljenih, da čeka fondove Europske unije. Ovdje ste fino postavili zabranu mogućnosti da ste išta pokrenuli, da ste išta krenuli, radite, eto vam ne priznam, idemo tamo u buduće, i morate imati 50% para na računu. Taj koji ima 50% para, on gradi sam. I ne pati se sa fondovima Europske unije. To je prva stvar. Druga stvar, znači, interesira me kad će privatni iznajmljivači moći sudjelovati, znači, sve u okviru strategije razvoja hrvatskog turizma, kad će moći sudjelovati u natječajima poput ovoga. Eto, pa ću, ako mogu dobiti odgovor na to pitanje. Evo, Vesna Rajković iz Ministarstva turizma. Ovaj natječaj je isključivo predviđen za hotele, hotel Baština hotel i apart hotel. Dakle, iz tog segmenta da bi unaprijedili taj segment, jer mi privatnog smještaja imamo jako puno. Mi ćemo imati natječaje iz državnih sredstava gdje ćemo osigurati za privatne iznajmljivače određene potpore de minimis. U svakom slučaju, naša intencija i naša strategija kaže da mi privatno iznajmljivanje želimo što više profesionalizirati. Mi želimo vaša udruživanja u zadruge ili poslovne subjekte. Vi, dok ste privatni iznajmljivač, niste poduzetnik niti obrtnik, ne možete aplicirati na ova sredstva. Prema tome, Ministarstvo poduzetništva i obrta i Ministarstvo turizma su apsolutno komplementarno djelujemo u ovim programima gdje je u pitanju turizam. Dakle, pratite naše natječaje, mi ćemo imati raspisane sad u prvom kvartalu i moći ćete koristiti de minimis za određene vaše proizvode, unapređenje vaših proizvoda, a prije svega naša zadaća po strategiji i akcijskim planovima jeste vaše udruživanje i profesionalizacija privatnog smještaja. Lako ćemo se mi udružiti i profesionalizirati ako budemo imali što. Ja sad govorim o malim obiteljskim hotelima, to su hoteli koji, ako ih mislite napraviti kako treba, vrijede između najmanje 1,5 milijuna eura na 24-25 smještajnih jedinica. Mali, znači, obiteljski hoteli mogu se javiti. Ne mogu se javiti ako je neko bio, se vodi kao privatni iznajmljivač. Moj slučaj, znači, privatni iznajmljivač, imam objekt koji sam, dopustite, počeo graditi i sad delite sredstva Europske unije, ja niti mogu ono što sam napravio staviti u ovu priču i reći ok, to je sastavni dio toga, ne, čak mi se niti ne dopušta da sam ište investiram, jer moram čekati jednog dana da mi kažete, sad možemo. Što hoću kazati? Da ovo što danas nudite ovdje na tržištu nije nešto što bi trebalo proći. Ako imamo u isto vrijeme HBOR-ove kredite, ako ste s otoka kao što sam ja, ako imate dokazano da funkcionirate kroz turizam kao što ja mogu, imate situaciju da ono što ste napravili, to vam ulazi u projekt onoga što hoćete napraviti. To HBOR priznaje. Vi ovdje ne priznajete. Znači, za isti iznos sredstava HBOR, za to isto mi HBOR daje kamatu od 2%. Jer sam sa otoka, imam dokazanu gospodarsku, kvalitetnu gospodarsku djelatnost. Drugim riječima, što meni nema logike sa gledanja države kao države, da mi ljude potičemo da uzimaju ona sredstva koja Hrvatska daje, koju svi mi dajemo za subvencioniranje kredita, prema onom novcu koje nam Europa daje za razvoj istog tog proizvoda. Ne vidim logiku. Da dopunim, vi ne možete kao privatni iznajmljivač ni poslovati hotelom. To vam je osnovna razlika. Vi morate biti trgovačko društvo ili morate biti obrt. Kao privatni iznajmljivač sa hotelom ne možete poslovati. Upravo tako. Znači, i to ne. Ali gledajte, to je tako po zakonu, to nije sad vezano za javni poziv. To je čisto drugi par rukava. Rijetki su kao kolega koji ima hotel i hoće još jedan. Ja govorim o napretku iz jednoga u drugo. Dobro, ovo je jedna kritika, mislim, malo šire bih to shvatio, ali ne bih ovo uvlačio u kontekst ovog javnog poziva. Ja mislim da je to trebalo biti prepoznato u ovom natječaju koji je. Nažalost, nije moglo biti prepoznato, jer je to regulativa o državnim potporama. Znači, jasno i glasno sva ta regulativa o državnim potporama koja se mi moramo držati kad primjenjujemo europske fondove, a isto tako će biti i za nacionalna sredstva. Znači, prvenstveno ovi maksimalni intenziteti potpore, tako i u cijeloj Europi. Vi ne možete privatnu investiciju financirati sa više od 50%, odnosno 60% ako ste mikro i mali poduzetnik, što se smatra da ne narušavamo tržišno natjecanje. Znači, samo ako imate manje od 50 zaposlenih,
kad znači ne narušava se, onda vam se može dati do 60%. Čim vi imate više od 50 zaposlenih, maksimalno 50%. Znači nema nikakvog, osim de minimis pravila, ali što vam je do 200.000 eura, tu možete dobiti tada, recimo mi, Ministarstvo poduzetništva iz poduzetničkog posla dajemo 85%. Odnosno 75, kako na kojoj mjeri. Ono što se tiče prihvaćanja prethodnih troškova, znači mi se samo držimo regulative o državnim potporama koje kaže da potpora ima smisla da se ta investicija ne bi desila bez te potpore. Znači mi ne možemo priznati sve ove troškove koji su nastale prije, jer jednostavno tako regulativa znači ne meni je stalno ono poduzetnici misle da mi izmišljamo nešto i sipamo iz rukava, ali se tako nama čefnulo, ali jednostavno mi moramo se držati regulative koja vrijedi za cijelu Europu. Ali, i zato isto, ali HBOR to dopušta. Ali HBOR ne daje državnu potporu, znači državna potpora koju dobijete od HBOR-a je samo ta subvencionirana kamata. A ovo nisu bespovratna sredstva, nego je to kredit koji vi vraćate. Znači vi trebate dobiti, znači davatelj potpore vam daje papir u kojem vam kaže toliko ste dobili potpore. Znači od tih, ne znam ako je taj hotel 1,5 milijuna eura, vi ste dobili 1,5 milijuna eura kredita, a potpora je možda 100.000 eura, koliko vam je bila manja tih 2% od tržišta. Nekoja 5-6%. Znači potpora je samo taj dio, ali ovih 1,5 milijuna eura je kredit koji nisu besplatna sredstva, bespovratna. Još jednu sugestiju samo, 1,55 je ugostiteljstvo, 1,551 je hoteli i ostali smještaj. Mislim da bi bilo lijepo da se decidira na stranicama ministarstva da li se stvarno traži 1,55.1 ili može proći 1,55, jer vi sa 1,55 jednako tako možete dobiti dozvolu za radni bit. Ja sam provjerio u međuvremenu, decidirano mi je rekao čovjek koji se bavi registracijama firme da je to nije u skladu sa zakonom u ugostiteljstvu. Znači, zakon o ugostiteljstvu je 2009. godine, ovaj nacionalna klasifikacija djelatnosti je 2007. godina. Prema tome, on je rekao, na primjer, ja imam u registraciji pružanje usluga smještaja, pripremanje hrane. To je širi pojam nego što je hotel, tako da ovo što vi kažete ne točno. Gledajte, ja sam vam samo rekao da za ovaj javni poziv se traži 55,1. A uputio bi vas na pravnu službu Ministarstva turizma, pa će vam oni točno reći kako se i što može registrirati. Mislim da vam je to najkvalitetnije. Ja sam diplomirani ekonomist, nisam pravnik. Ja samo govorim o ovom pozivu što je za ovaj poziv potrebno imati. Ništa drugo. A to vam piše u pozivu. Znači, ponavljam, obratite se na pravnu službu Ministarstva turizma ako ima nekih nedoumica u vezi registracije. Zoran Filipović, poduzeće Likarija. Dva pitanja predstavnicima komercijalnih banaka. Znači, nakon izdavanja obvezujućeg garantnog pisma, predstavnici komercijalnih banaka rekli su oni rezerviraju ta sredstva, to su neka milijunska sredstva, jel? I što znači, što se prečuto podrazumije, da to podrazumije plaćanje naknade za rezervirana sredstva. Tako. I onda budete odbijeni, a vi morate platiti. Broj dva, zašto komercijalne banke ne prihvaćaju HAMAG-ovo jamstvo? Toliko. Ovako, što se tiče rezervacije sredstava, da, obvezujuće pismo namjere podrazumijeva rezervaciju sredstava i samim obvezujućim pismom namjere vi plaćate naknadu kojom plaćate ta sredstva. Nešto mi se događa, neka kako pomijem, jel da s ove strane, jel da bolje. Znači, samom naknadom za obvezujuće pismo namjere, to je ono što vi plaćate. Ne plaćate ono što plaćate kad imate ugovor o kreditu. Do potpisivanja ugovora o kreditu. Vi ćete prije potpisivanja ugovora o kreditu znati jeste li prošli na natječaju ili niste. Ako niste prošli na natječaju, a ne želite realizirati investiciju, ako ste prošli na natječaju, jasna je stvar što se događa. Ako niste prošli na natječaju, imate dvije opcije. Ili ne realizirati investiciju, ili ponovo pristupiti komercijalnoj banci i vidjeti kako će banka evaluirati novo nastalu situaciju i vidjeti da li možete bez bespovratnih sredstava to realizirati. Znači, nema nikakvih drugih naknada osim one naknade za obvezujuće pismo namjere. Što se tiče drugog pitanja, drugo pitanje je bilo...
zašto banke ne prihvaćaju garanciju HAMAG-a? To je tako po ovom natječaju regulirano. Nema drugih potpora, HAMAG-ova garancija sadrži potporu, prema tome HAMAG-ovu garanciju ne da mi kao banka ne bismo željeli prihvatiti, nego to jednostavno nije u skladu sa natječajem. Slavko Kuljanac, tvrtka Obrta, 8 Majas. Ja želim sada postaviti pitanje u vezi da li sam prihvatljiv prijavitelj ako želim napraviti apart hotel, a imam svoju obiteljsku kuću koja nije dovršena, a zbog mog usavršavanja u inozemstvu, dakle, samo kažem, ova moja tvrtka Obrta ima registraciju zdravstvenog turizma. I ja sam osobno provodio kroz 3 godine zdravstvene programe, partner mi je bio majstra i drugi hoteli, ali najviše partner mi je bio majstra, kroz 2,5 godine. Onda sam imao prometno, pa sam zadnje 2 godine nisam mogao... E, sada me zanima. Ako ja ulažem u ovaj svoj, taj, za sada je to obiteljska kuća na moru, nedovršena u rokbau fazi, što je potrebno, da li je to prihvatljivo da ja sada u takvom stanju, a imam mogućnost na svojoj parceli, svoj objekt dograditi na 400 do 500 metara kvadratnih, pa bio jedan manji apart hotel koji bi imao i dvoranu i rad za provođenje zdravstvenih programa, ali cjelogodišnji rad. Da li je potrebno da ja sada tu imovnu stavim u vlasti, uvedem u tvrtku, šta je, da li je to uvjet i da li je još nešto drugo uvjet, osim ova do registracije? Znači, dovođenje u funkciju objekta da bude, u kojem se do sad nije ni živjelo. Ja se ispričavam, vi za ovaj natječaj nemate vremena to napraviti. Vama trebaju neke građevinske dozvole, sukladno našemu pravilniku. Dakle, da li vi imate građevinsku dozvolu za taj hotel? Imam, ali ću pa to bi do onog 4. mjeseca napravio projekat. Građevinsku dozvolu ću zatražiti, ali do 400 metara kvadratnih nije ni potrebna takva komplicirana procedura. U natječaju je točno napisano što vam je potrebno za prijavu. Prema tome, ukoliko vi možete se uključiti u jedan od ovih objekata koji su ovdje navedeni, dakle vrsta hotela, apart hotel. Može biti i apart hotel, ukoliko ćete imati svu dokumentaciju, možete se prijaviti. Ali ja kao arhitekta sigurno znam da vi u ovom periodu, u tako kratkom periodu ćete teško izraditi projekt i pazite, suglašen naravno sa našim pravilnikom za apart hotel, onaj ko vam bude radio. Evo, ukoliko vi možete stići, vi i ukoliko se uklapate u sve ove druge kriterije... Znači, sam projekat bi morao biti finaliziran, ne samo idejni... Naravno. To 21. veljače. Procedure su vam propisane... Pa ste rekli da građevinska dozvola može biti do konca, tamo negdje u travnju. Jeste. Građevinska dozvola do 16. travnja. Da, ako možete. I ako se uklapate po drugim kriterijima, može. Evo, kolegica će... Da li se ova imovina unosi, moja osobna i moja tvrtka, da li se tu mora uvesti ta nekretnina kao... Mora se unijeti. Ja bih samo htjela napomenuti, znači osim što morate zadovoljiti ove osnovne uvjete prihvatljivosti, znači da ste vi kao tvrtka registrirani u traženom sektoru, jesam, da je projekt u traženom sektoru, da imate sve dozvole koje su... Ali će biti registriran kao hotel, Kao 55.1, dobro. Znači, jedan od kriterija koji utječu na odabir vašeg projekta je znači pripremljenost vašeg projekta koja će se procjenjivati. Ali isto tako i koliko vaš projekt stvarno utječe na ciljeve ove grand scheme. Znači, nije dovoljno zadovoljiti samo minimalne ove uvjete prihvatljivosti, nego znači taj projekt stvarno mora doprinositi nekim većim ciljevima ovoga koji su definirani grand schemom. Mogu samo jednu stvar reći? Ovo je za sada za mene prva faza, recimo da dovedem taj objekt u funkciju da se počne rad na nečem u svome. Druga stvar je da imam plac ispred sebe od 1200 kvadrata koji ću ja u međuvremenu kupiti. I onda bi to bilo druga faza baš izgradnje većeg proširenja ovoga postojećeg apart hotela na taj, jer su to dvije susjedne parcele i nema nikakve zapreke da ne kupim, ali pošto ne može kupovati zemljište i biti, tu fazu ću riješiti sam.
da ću nabaviti zemljište i to, ali za sada ovo je meni prva faza. A, evo, bude kolega iz ministarstva poduzetništva, dodaš nešto? Ja nemam uvjeta. Dvije stvari. Prvo, koliko sam razumio, vi ste rekli, vi ste već započeli rad na ovu roba. Ne, ta kuća je napravljena, ona je 150 kvadrata sada, ali bi je dogradio da bude do 500 ili 400. Ali vi ste rekli da je u roba u fazi. Da, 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 ali znači, površina je tolika izgrađena. Po tome, to je zapravo već započeta investicija. Točno. I započeta investicija nije prihvatljiva. I unosim je sada, pojavljujem se sa tom investicijom postojećom, da je dovedem u funkciju apart hotela. A, to vi ste započeli sa radbima prije prijave svog projekta i time to nije više prihvatljiv projekt, ta faza. A tako? To je samo to prvo, a drugo... Znači, moralo bi biti postojeće poslovanje koje se širi. A, vi možete početi sa novim hotelom, vi možete početi izgraditi kompletno novu zgradu. Potpuno novu. Možete izgraditi novu zgradu. A ovo da prekrižim ili da srušim? Pa to su apsurdi samo hrvatski, to nigdje nema na svijetu. Pa to je opet dio te europske regulative. Kako da ljudi baci imovinu, a kažete može se dograđivati. Kako se može dograđivati ako se ne može prihvatiti? Pa ako sad još nije izgrađeno jedna kompletna zgrada koja je od nekakve koristi, ako je to u roba u kako stanju, nije od koristi? Vi ste rekli da je u roba u stanju, jer je. Pa je, onda ne može se koristiti. Ožbukana je izvana, iznutra, djelomično. Ali nije objekt gotov, ali se... Točno, radi. Nije gotovo. To znači, to nije kapital, proširenje, to je dovršetak. Nije dovršetak, nego nešto imam, lokaciju i nisam... Pa ste rekli ne možete kupovati zemlja. Nisam kupio zgradu, nego sam je ja sam svojim kapitalom stekao. I sada kad hoću da ga naprijedim i da dođe se do hotela, država je protiv toga. Hvala vama. Ocjena projektnih prijava vrši se na temelju pokazatelja neto profitne marže i koeficijenta zaduženih klijenata. Malo glasnije. Na temelju koje financijske godine to gledamo? 2020. godine. Znači, ocjena projektnih prijava vrši se na temelju pokazatelja neto profitne marže i koeficijenta zaduženosti. Na temelju koje financijske godine to gledamo? Gledamo na temelju 2012. godine i kada uspoređujemo ono što ste ostvarili, gledamo odnos između 2012. i 2018. godine. Ok, dobro. Također, rezultat projekta treba biti sačuvana ili otvorena nova radna mjesta. Da li tu gledamo brojčani pokazatelj ili postotno povećanje? U metodologiji ocjenjivanja točno je definirano kako mjerimo neto radna mjesta. Znači, gledamo brojčani pokazatelj. Aha, brojčano. I također, u obrazcu prijave traži se podatak iz bona plus ocjena financijskog ratinga. Međutim, u trenutku prijave koje nismo predali GFI za 2013. mi taj podatak nemamo. A imate onda za GFI iz 2012. godine? Ali traži se 2011., 2012. i 2013. Dobro, unijet ćete za 2011. i 2012. godinu, pa ćemo za 2012. godinu gledamo, smo rekli. U vaša tablica obuhvaća pokazatelje, znači za 2011., 2012. i 2013. Dobro, 2013. će biti neprihvatljiva, da, neprihvatljivo. Znači, nećete unijeti podatak jer nećete još imati podatak iz GFI-a. Ali u ocjeni projektnih prijava u onoj trećoj fazi će se gledati 2012. godina, tako da ćete taj podatak imati. Ok, hvala. Dobar dan, ja sam Jako Horvat, Redeja Čakovec. Pitao nešto vezano za kumuliranje potpora. Dakle, jasno je rečeno da se troškovi iz ovog projektnog prijedloga mogu financirati, dakle, samo iz ovog izvora. Mi ćemo odluku znati negdje 36. U međuvremenu će se otvoriti drugi natječaj Mingo za opremu, 150 milijuna kuna, mislim, impuls, također zakon o poticanju investicija. Sve eventualne potpore po tim izvorima se ne bi konzumirale prije 36. Dakle, da li je moguće istovremeno, bar po zakonu poticanja ulaganja, prijaviti isti projekt, s obzirom da će po njemu prva konzumacija potpore bila tek 30. travnja, ne sljedeće godine. Jer, koliko smo vidjeli od nas, sedam prijedloga, šest ih vjerojatno neće proći, sudeći po interesu. Tako da u biti praktično poduzetnici koji su prihvatljivi po mnogim programima, ako se jako je veliki rizik odlučiti se samo za ovaj,
je najveća dobit moguća, ali praktički ako tu ne prođu, dakle, onda su propustili priliku za bilo koju vrstu poticaja. Dakle, da li je moguće se istovremeno prijaviti pa onda vidjeti kako će se razvijati prijave.